maketiranje gruda. Također meta četničke avijacije je i ratna bolnica koja je izvrsno funkcionirala za vrijeme ratnih zbivanja. U Grudama je rođen tvorac Herceg Bosne, gospodin Mate Boban. Mada su mu i sami Gruđani predbacivali, a i ostali iz Herceg Bosne, razuvjerio je nevjerne tome, ujedinio hrvatske postrojbe, stvorio jake oružane snage i ustrojio politiku hrvatskog naroda. Herceg bosanski potomci bit će mu zahvalni. Slijedio je i ostao dosljedan puta koga je zacrtao. Braćo svi u jedan zbroj, krvavi se vodi boj, za slobodu i za dom, jedini dom, hrvatski dom. Rane sve ne bole nas, jer se diže roda glas. Bježte brzo zvijeri sve, jer dolaze Hrvatine, dobrovoljci hrvatski, za slobodu ustali, nikom nikad prodani, jer Hrvatskoj smo odani. Jugovojska porazna, Hrvatska će dobit rat, uza nas su svetinje, a s njima su prokletinje.